Draga djeco, dragi roditelji, uvaženi gosti, dragi prijatelji djece, dobroveče. Pjesmom Djeca su ukras svijeta pozdravili su vas organizatori ove manifestacije, naši mali drugari iz Gradskog dječjeg kora Slavoj sa svojom dirigenticom, profesoricom Renatom Bagarić, a uz klavirsku pratnju profesora Zlatana Mujkića. Da, dobro ste čuli. Ovi mali, šarmantni i raspjevani dječaci i djevojčice i njihovi prijatelji iz Narodnog pozorišta Tuzla glavni su krivci zato što ćete vi večeras kući otići sretni, jer zajedno s njima podsjećate svijet na jednu važnu istinu. Istinu da su djeca najljepši ukras svijeta. Naši Slavuji sa svojim solisticama Mijom Ilić i Anjom Nikolić će vam sada pokloniti još jednu veselu kompoziciju pod nazivom Bubamara. Thank you.